Isus nikada nikoga nije krstio vodom. Zašto? Jer krštenje koje će On vršiti bit će krštenje Duhom Svetim i ognjem. Nemojte griješiti u vezi s ovim riječima kao da govore o dva krštenja, jedno duhom, a drugo ognjem. Evanđelist Luka je zapravo koristio sliku oganj kao simbol koji predstavlja Duha Svetoga da opiše jedno krštenje, Isus krsti ognjem Duha Svetoga. Ako zapalite šibicu i zapalite komad drveta, oganj će prodrijeti u drvo. To je ono što Duh Sveti čini u našim životima. On odlazi iza vanjske pojave do korijena našega bića. Duh ne stavlja flaster ni na što. On odlazi do srži naših problema da osigura pomoć. Isto tako propovijedanje koje je pomazano Duhom Svetim, goruće je propovijedanje. To ne znači gaziti ljude ili ih osuditi. Naprotiv, to je služba koja prodire u srce, otkriva grijeh i jasno pokazuje potrebu za Isusom Kristom. Bez ognja Duha Svetoga propovijedanje se može svesti na puko zabavljanje i pokazivanje govorničke vještine. Kada je sveti apostol Petar propovijedao svoju prvu propovijed na dan pedesetnice, one neelokventne, ali gorljive riječi proizvele su duboko osvjedočenje i odgovor ljudi što da činimo. Pomagala pri učenju koja pomažu propovjednicima da komuniciraju su korisna, ali bez ognja Duha Svetoga srca se nikada neće poniziti i biti slomljena pred Bogom. U proroku Jeremije Bog pita, nije li riječ moja poput vatre? Riječ propovjedana ognjem duha reže duboko kroz smetnje i bavi se uznemirenim stanjem našega srca. Mnogi ljudi vjerojatno imaju malo interesa da bi iskusili Božju gorljivu riječ. Oni više vole bogosluže i propovjedi koje ih zabavljaju nego konfrontiraju i potiču na pokajanje. Ali oganj Duha Svetoga uvijek ide do biti stvari i bavi se preprekama koje nas zadržavaju od blagoslova Božjega. Što vi mislite o ovome? Ostavite nam ispod komentara.